I evo je nova epizoda džungle, znači non stop pišite Šone kad će džungla, ja objavim džunglu, buraz moj, dosta vas primijetim da nije ni pogledalo posljednju epizodu, tako da dobrodošli svi u novi video, gdje mi odmah recite na početku ovog videa da li vas je džungla smorila, ako jest da napravim malo pauzu, ako nije onda ću da nastavim snimat, znači nema pauze, lajkujte klip, znači minimum želim da vidim 5000 lajkova ili u suprotnom gotovo je. Šal na stranu, dobrodošli svi u novi video, tako je legende, novi video, ovo ono, ja sam od posljednje epizode uradio sve i svašta, šalim se, naravno da nisam čak sručio ni ova drveća, znači ništa me ne pitaj, ali ono što sam uradio jeste da sam malo farmo sugarcane, znači malo sam farmo, zbog čega? E pa zato što danas u svojoj bazi završavam enchanting room, tako je legende, međutim to nije sve, pored tog ja sam uradio ovaj zid, znate, pazite ovo ljudi moji, ovaj zid je gotov, imao sam raznoraznih nekih ideja, iskreno i jučer malo sam ušao da igram vamo tamo, uzmem ja brate, produžim ovaj zid za jedno 5 do 10 blokova tamo, razumiješ, znači da ide što više i da bukvalno sam napravio jednu manju malo prostoricu od ove i bio sam u fazonu, čekaj baš što ja ovo radim, realno ovo je tajna baza, imam čestove, treba mi krevet da prespavam, imam enchanting table i to je to Roki, šta mi je više potrebno, i onda brate moj uzmem sve, zatvorim i napravim ovo. E sad iskreno nije ništa specijalno, ono neki je malo čudan dizajn, lišće pa trepdorovi pa tu mi je krevet, znači ja tu dođem, prespavam ovo ono i gotovo, ali u suštini ne izgleda sad to toliko baš loše, znači obratite pažnju na ovaj detalj sa lancem, znači ovdje i sa ovim lenternom, kako se zove, pa ja lentern što nadine brate moj međede, ok, uglavnom ovdje ljudi moji znači dolazi enchanting room. E sad, razlog zbog kojeg sam ja farmao sugarcane jeste upravo radi čega, pa radi knjiga, međutim ja ovdje imam i više nego što mi je potrebno, barem ja mislim, ali napravit ću što više bookshelfova, čisto kako bi ja to možda mogao u nekim sljedećim građevinama da znači ubacujemo onako u interijere, jer što da ne, to ne izgleda loše. E sad ovako, ovdje kad ukucam book, znači meni treba, jaba ljudi nisam vam rekao, znači i kože sam nabavio, mislim kože sam već imao i pronašao sam kod kipa u onom čestu neku kožu, znači sad ko je tu ostavio tu kožu ja ne znam, ali šute, nikom ništa ne govorite, znači borazeru sve u redu. Ajmo ovako, odmah da napravimo ovo čudo, znači jedno, pa eto koliko mogu, 42 knjige, znači odlično, ajmo sad da ovo drugo napravimo, znači idu bookshelfovi životom, 10 bookshelfova, međutim iskreno ljudi meni treba više, znači treba mi više bookshelfova, vidjet ćete sve zašto i zbog čega, ovo ono, mislim dobro svakako meni treba više od ovog, ajde da vidimo bookshelf, znači čekaj prvu book, znači da napravim, to je to, opet 42 komada i sad gledaj ovo Roki, znači sad kad napraviš onadim brat, znači 28 komada imam, to ti je to, znači obrati pažnju sad na ovo. Ja sam konto prvo rekao da li da samo bude tu razumiješ enchanting room i to ti je to, ili da još malo produžimo ovu prostoriju, međutim neću da je produžavam, znači buraz idemo redamo ovako na ovaj fazon, znači iće nekako stepenasto, ajde to tako da kažem, znači op, da vidimo, mislim stepenasto, razumijete šta vam pričam, znači ovdje će na primjer da idu sad 2 bloka, ovdje 1 i ja bi trebao već da imam po pravilu 30 levela, jel tako, samo sekunda, to sad ne mogu da vidim zato što su mi sve stvari enchantovane, ali tu imam jednu lopatu u čestu, znači obrati pažnje, i tamo imam sugarcane čak u čestu, bravo ti ga, bravo, vidiš nemam 30 levela, ali ako ja uradim sad možda, pa nemam zbog ovog brate moj, zbog ovog i nemam, jel to je to ljudi moji, 30 levela je tu, znači vidite i sami, znači jel radi super. E sad idemo na detalje oko ove prostorice, inače znači kogod nije pogledao u prošli video, im padnu sam uzao 2 steka dijamanata Roki, znači ništa mi ne govori, pa brutalna epizoda bila, ali iskreno ljudi bio je neki problem sa YouTube-om, i stvarno što se tiče tog dosta ljudi nije vidjelo zbog tog razloga taj video, tako da otišli i pogledajte. A sad kako ću plafon, znači pošto imam tu lišće, ajde možda da ga probam da iskoristim odmah, znači tipa ovaj fazon da napravim sa lišćem, Sad, našta li će ovo da liči, da li će ovo valjati, šta ili neće, ja stvarno ne znam, ali ajde de, bože moj. Znači, ovako, da vidimo, stan, znači, evo ovaj rad, da li ja i dalje ovdje imam 30 levela, da to provjerim, trebalo bi da imam, tako je, znači, mislim, ono, ništa ja tu nisam uradio što ne treba. Tako da uredno je, bitno je samo da nemam evo ovdje neki blok, znači na podu. I također šta sam još konto ljudi, da postavim tepih, znači da tu grunim neki tepih, ali ne znam koju tačno boju. Ajmo dalje, znači treba mi spruz drveta, ja spruz drvo imam, ako se ne varam, halo spruz drvo, pa evo imamo ove slebove, međutim ne trebaju mi slebovi, čekaj bolan, pa evo mi u inventoriju, pa jesam i ja kon ljudi moji, pa nemojte se ljužiti što mi niste rekli, pa što mi niste rekli, pa garan ste rekli, ja to znam. Uglavnom, da vidimo sad, znači, kontam da zatvorim ovu prostoriju, mislim ove zidove da uradim od sprusa, pa da vidim kako će to da izgleda, da li će da se uklopi ili neće, jer ako se ne bude uklapalo nikom ništa. Znači sreća, pa imamo ovaj brutalan pikeks i mogu da rušim ovako zidove, znači kao da ne postoji, eto, bukvalno u tom smislu. Bravo Šone, međede, šta ja radim ljudi, moji stvarom nije jasno, gledaj ovo majke ti, op. Dobro, inače imam dobru i sjekiricu, znači efficiency 4 i silk touch roki. Silk touch i efficiency 4, da vidimo sad kako se ovo uklapa. Pa iskreno ljudi, mislim da je dobro. Sad ja, pošto nemam prostora u inventoriju, ajde ovako ćemo. Znači ovaj sugar cane ću da ostavim tu, pa ako mi kad zatreba znam gdje, razumiješ. Op, bravo, debac ti mač, međete, ok. Znači ljudi, mislim da je ovo najbolja kombinacija, mislim jedna od boljih kombinacija. I također moram da napravim, znači, neke slike. Možda neke slike, ali nemam, još da ja nemam gdje ovdje slike da postavim. Evo u stvari možda ima, znači tipa na ovaj tu zid jednu sliku postavim i na ovaj tu zid. Znači dvije slike napravim i to je to. Ajde da vidimo, znači ova prostorija već sad dobija ljudi moji neki taj oblik. Znači mislim oblik, razumiješ, izgled vidite i sami. Znači ajde sad da ja prvo ovo sve prokopam ovako sa strane, da to bude uredno i možda bi bilo dobro da ovako malo osvijetlim čisto, da mi se nešto tu slučajno ne sponuje. Ok, mislim i ne može se spunovat, kako će se spunovat, brate moj, kad ja razumiješ, sad ću tu blok postaviti, ali ajde de, nema veze, op, idemo lagano, znači pogledajte ovo braćo, sa ovim materijalima, mislim sa ovim spruz drvetom, ne možete pogriješiti, nema teoretske šanse, znači op, ajde ovamo, op, bravo, gledaj ovo, ma gledaj svega, odi vamo, nemoj slučajno da nešto preskočim i već sam preskočio, gledaj gore što nisam, razumiješ ti mene, ona dva bloka iskopo, evo ga, to je to. Ljudi, da vidimo sad kako izgleda, ma šta ti je burazeru moj, ma šta ti je čovječe, pa jesi ti lud, e sad vidiš, trebao bi možda ovaj rad da napravim. Znači samo sekunda, tu ovo i onda postavimo ovo čudo, jednu lampu ovako, dobar, iskreno dobar, meni se sviđa ljudi, ne znam za vas. Onda bi trebao, brate moj, da napravim i ovdje isto tako jedno čudo, znači da ide direktno iz plafona, ovo više ide iz lišća, ali kontate šta hoću da dobijem, znači da je ovo jedno čudo, znači ovaj lantern da je jedan dole, a jedan gore, mislim ono da nisu isto visini, to hoću da kažem. Ajmo dalje, da vidimo mi to roki kako izgleda sad, znači ovo sa lišćem samo da popunim i gotovo. Znači ovamo ne smijem da preskočim ništa. Op, to je to. Da vidimo ljudi, meni se iskreno sviđa. Zanimljivo izgleda prostorija. Tu sa strane mogu da postavim neki chest, sam da ja vidim da li su leveli ostali isti. Mislim trebalo bi da jesu, tako je. Znači to je to. Ljudi, enchanting table, mislim enchanting room je napravljen, meni se sviđa, možda eventualno da napravim ovdje nešto sa trapdoorovima, a šta vi mislite, znači da postavim tu negdje trapdoorove, tipa tu jedan trapdoor i tipa ovdje jedan trapdoor. Dobro, onda mi treba jedan anvil, znači ovo je sad igranje ljudi, znači igranje dokad hoćeš kako hoćeš, znači idemo jedan anvil da napravimo, tačnije treba mi buraz moj, treba mi više ovog irona, valjda će umoći biti dovoljno, možda i neće. Ma da li je moguće da ja nemam ovdje nigdje irona čovječe, pa kako ovo, zbog čega, joj napolju mrak, ajde odo spavat ljudi pa se vidimo i čujemo sutra. I još jedan lijepi sunčan dan u džungli, tako je ljudi moji, ja sam se naspavao onako odjeli, nadmješno što se kaže, razumiješ ti mene, ali dobro, dobro, da vidimo tu Iron, nema ni tu Irona, da nema tu, tu ima Irona, pa zna se, čekaj taman da, pošto imamo ovdje ovog uglja, da stavimo da se ispeče sve, jer vidite i sam, tako mi to ponekad zatreba, e sad znači trebam ovo da napravim, hop, da vidimo sad da li je to sve kako treba, da li ću ovaj Envil naopako da napravim, hoću očigledno, znači logično da hoću, jer ja kad to ne bi uradio, znači ja ne bi bio, ja, molim, kako se Envil pravi ljudi, jel moguće da sam ja zaboravio baš, šta je men? Halo, Envil, Envil, jao, braćo moja, dobro, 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 i najbolji griješi, vidite i sami, znači Envil nisam pravio Rocky, znači bogat pitaj od kad, znači ovaj Envil ide u onu sobu tamo gdje se, mislim, enchanting sobu, jer uvijek zatreba za nešto, ali sad gdje da ga postavim, da li ovdje ili ovdje, možda prije tu da ga ovako postavim, da ga pozicioniram, a to ti je to, i ovamo sa desne strane mogao bi da napravim crafting table. Znači sad ćemo i to da uradimo, ide crafting table, ali crafting table ću ovdje ispod da postavim, a onda ću da uzmem, braćo moja, sljedeće, znači obratite pažnju, kamen, u stvar neću ba kamen, kakav kamen, šta bi ovdje mogu, pa često ovdje, pa ovdje najbolje čest ide, braćo, znači uvijek trebate pored enchanting table da imate jedan čest, jer pogotovo kada krenete da enchantujete knjige i ostale zezancije, uvijek realno za nešto zatreba. I sad, pošto imam ovdje još ovih trapdoorova, možda ovako nešto malo da ukrasim, znači ova čuda, čisto reda radi, dobar, znači to je to, ništa ja ovo više ne bi dirao, a? Šta vi mislite, da li ovo valja ili ne valja? A sad bi realno mogao da odim po vunu koja mi se nalazi kod kipa u čestu, znači ima tamo vune životom u raznoraznim bojama, ja bi možda najprije sivu vunu uzeo, ali ajde vidjet ćemo još šta i kako, znači braćo moja, stvarno mora ovo da izgleda i kako treba i kako ne treba. Šta je ovo? Šta je ovo, mila moja majko? Ljudi, ljudi, nema nikog osim mene na serveru, braćo. Halo, pa jesam ja ono malo prije prošao, mislim izašao pa ušao pa, razumiješ, išao tamo pa uzeo, mislim uzeo Iron pa stavio na Iron isti ponovo da se peče, tačnije stavio ugalj u pesnicu pa se vratio. Kad je se ovo pojavilo, ba kako ovo, nek mi neko objasni, ljudi. Čekaj, ne, ovo je neko postavio možda, ma nemoguće, brate moj, vidiš, nema ni u čestu ništa, znači, ču mene u čestu, u četu nema ništa, da je neko ušao na server od ova dva međeda, pisalo bi da je neko ušao i to, razumiješ, moralo bi da izbaci se u četu, možda je ovo samo... Ljudi, jesam ja dobro vidio, halo? Napusti džunglu, bajduh! Nemoj molim te da mi ovo radiš, igrice, halo, ljudi, ova igra je pokvarena 100%, znači ovaj svijet, ova džungla, ljudi, nije moguće, ne, ja sanjam, ja ti Šonadine, brate moj, sanjar, znači opušteno, smireno, ajde da vidimo šta piše, garant ne piše ništa. Impet je odao veliku tajnu koju nije trebao, a ti si istu tu tajnu proslijedio dalje i zbog toga ćeš biti kažnjen. Dijamante koji si ukrao od Impeta baci u bunar i napusti džunglu na neko vrijeme. Halo, ljudi! Na najmanje 7 dana. Ako to ne uradiš, vaše građevine u ovom svijetu će biti srušene. Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo, bolamo? Šta je ovo, pa nije moguće? Stani, stani. Bajduh, ljudi moji. Šta ja moram da uradim? Dijamante koji si ukrao od Impeta baci u bunar i napusti džunglu na neko vrijeme. Najmanje je 7 dana. Znate šta? Uzet ću ove dijamante, pošto svakako ja idem tamo, jel tako? Tako je, znači idem tamo, uzimam ova 2 steka dijamanata što sam ukrao od Impeta, samo ne znam kako ovaj majmun zna, mislim na ovog duha, razumiješ, ali nema veze, dobro, sve je u redu, ništa Šonadine, brate moju, se ti ne skiraj, znači petak je u srijedu, halo, bježi, nemoj meni ograda, moja smeta, još i ovi mi ovdje sviraju, ljudi, vidite i sam da je, znači, ludlo žešće ovdje nastuplo, nadam se da niste čuli ove sirene na polju, mislim tu mi je ispod prozora mi ljudi sviraju, ali dobro, bože moj, nema veze. Znači Šonadine, halo, smiri se, već me ljudi moji prebacuju, kako da me i ne prebacuju, čuj da ja napustim džunglu, što da ja napustim džunglu i to ni manje ni više mi duh kaže, ali vidi, ma nema teoretske šanse, Roki. Znači ja ako ne napustim džunglu, građevine bi trebale kao da budu, sve građevine bi trebale da budu srušene, što u suštini, mislim, gledaj, napravili smo mi tu sve i svašta. Znači, realno, ovo kad bilo sad sve srušeno, ja ne bi volje imao ponovo da gradim, mada ovo do duše ovde, ajde, ovu kuću smo zajedno mi gradili, mislim, ovo kao selo smo započeli zajedno da gradimo, ali tamo da ja ponovo pravim ono što sam napravio i ovamo, da ponovo pravim kip, znači, na pamet mi ne pada. Znači, evo nas, ljudi moji, halo, dobro je, učin mi se da ne ima impetovog kipa, reko, šta je ovo, čovječe, je li normalno? Čekaj, znači ovdje u bunar da ja bacim, jel tako, znači evo tu, samo morao sam ljudi moji da provjerim da nema slučajno tu nešto, znači evo 2 steka dijamanata, pozdrav za vas, znači ja odavde, znači napuštam ovo mjesto, znači to je to ljudi, to je to, popravilo, ja sad jel tako samo trebao da izađem iz džungle i kraj priče, ali od tog filma nema ništa, barem ne još uvijek, želim samo da uzmem odande onu vunu, pa šta će mi vuna, pa čekaj, pa šta će mi vuna ako ću ja napušt džunglu ba, ljudi. To je to, braćo, ja vas pozdravljam od mene, znači kraj izgleda očigledno bolje i ovo već zariskujemo. Ljudi, ušao sam ponovo samo da se vratim, da zatrpam onu rupu gdje mi je baza, da je neko ne otkrije slučajno, još mi to treba. Tu sam, braćo moja, znači ajmo lagano, ma gotovo, sve je uredno, sad mogu da izađem.